do pretežno oblačno vrijeme sa mjestimičnom kišom, pljuskovima i grnjavinom i uglavnom svježije. Krajem dana postepen prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadnog smjera. Jutarnja temperatura od 9 do 14, na jugu do 17, a najviša dnevna od 15 do 23 stepena. U srijedu u cijeloj zemlji sunčano i ugodno. U četvrtak će na sjeveru biti oblačno s kišom, a u ostalim dijelovima sunčano uz povremenu oblačnost, na jugu vedro. Toliko o vremenskim prilikama, hvala na pažnji i do gledanja.